Dakle, mi kad smo krenuli u ovo okupljanje, mi smo u to okupljanje krenuli prvenstveno jer dijelimo zajedničke vrijednosti i zato smo prepoznali želju građana da se dogodi okupljanje stranaka. Dakle, jednostavno, to se osjeti već mjesecima da građani traže političare da nađu kompromise, da se okupimo i da ponudimo pravu alternativu ovim lošim politikama. U tom smislu smo mi cijelo vrijeme poručivali da smo otvoreni i prema drugim strankama u smislu pregovora i dogovora i kod toga stojimo i dalje. Dakle, kada pitate vezano za SDP i daljnje okupljanje, naravno da danas idemo na taj sastanak i naravno da ćemo raditi na tome da se stvarno veće okupljanje dogodi. Sve ostalo vezano za odnose među strankama i tome ćemo raspravljati tamo na sastanku. Hoće li biti greška ako će ljevica, ljevi centar ići na izbore u više od dva bloka? Pa, dakle, sigurno je da ćemo mi među sobom raspraviti o tome koji stvarno je najbolji format za nastupiti na izborima. Ono što naše mišljenje da bi bio dobar format, dakle, da umjerena ljevica i liberalni centar, dakle, da stvarno zajednički okrupnjeno nastupe na izborima, no naravno rade se i neke ankete, vidjet će se što će one pokazati, to će sve biti predmet razgovora i dogovora.